spremni, Fadila je tu stvari spremna, ja sam samo pomoćnik. Fadila je spremna uvijek bila, ona je jedva čekala da to počne. Ona je prijateljni dana nešto, moralo nešto imati, bilo je onaj praznik, dan oslobođenja Maglaja, dan armije BiH, pa smo morali bili prinuđeni da nađemo nekakvu vezu, šemu, da nađemo nekog cvijeća, ali u principu malo je mušterija. Realno, mi ne znam ni kako bi sad očekivali nešto, nismo mi frizeri da se ljudi moraju šišati kad pola ljudi u Maglaju trenutno još uvijek ne radi, odnosno nije radilo. Ne možete imati cvjećaru, a da nemate cvijeća. A kad imate cvijeće, ako nemate mušterija, onda ga bacite. Mi smo sad pretendni mjesec i pol dana bukvalno bacili negdje, ja sam izvršio otpis negdje otprilike oko 2000 maraka cvijeća. Uz sad taj smanjeni promet, pomalo je komplikovano. Međutim, kao što sam ja govorio svo vrijeme, mi smo se izvukli iz rata, izvukli smo se iz Fadilinog raka, izvukli se iz poplave, izvućemo se mi iz ovoga, imamo mi ljudi, a i nije nam mrsko rad, izvućemo se, dobro je. U krajnjoj liniji, kao što i ti znaš, bit će onako kako će biti, mi od toga ne možemo birati, mi ćemo uraditi najbolje što možemo. Osjećaj je lijep, znači vidi se da su ljudi dosta raspoloženi i sve, ali moramo biti stvarno na oprezu. Moramo biti na oprezu, ovo će bukvalno biti jedan drugi početak za mene, pošto već pola godine radim, nije jednostavno krenuti dva puta iznova posao za koji se stvarno borio. Jer vrlo dobro znamo da u nas omladina jako teško pokušava da nešto otvori, da uspije u nečemu, ali ja ne odustajem tek tako. Eto. Kako stojite s cvijećem danas? Pa ovako, došlo je nešto robe, znači do kraja sedmice doće još. Pošto se tek ponovo sve vratilo u pogon i dobavljači i to dok se sve malo uskladi, ali sam na oprezu, znači neću pretjerivati.